Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Elisim Blockchain s podcasta. Podcast koji se bavi aktualnim temama iz Web3, metavers Blockchain svijeta i fintech industrije. U ovoj epizodi predstavit ćemo stručnjake razvoja plaćanja kriptovalutama, pokretače digitalnih trendova i novih platnih metoda u Hrvatskoj, dvojicu entuzijastičnih kriptoentuzijasta od kojih je jedan bivši bankar, a drugi strastveni fan košarke, s nama su danas Anton Lucić i Goran Katošić. Dobrodošli, dečki. Hvala ti. Hvala Brutalan uvod. Ti na svak čast. Hvala. Lako je vas predstaviti, ali bi voljela da se malo, malo više sami predstavite. Gorane? Ne, ne, ja bih volio da ti budeš prvi, da jednostavno dobijem odmah na početku taj osjećaj tko je tko u je priča. Um, ovako, uh, a, ko što si fino spomenula, ja sam ovaj, ovaj koji vole košarku, nisam tako ovaj, sposobni bankar ko Goran. Uh, head of sales u Elektrocoinu. zadruženja da širimo cijelu tu elektrokoin priču o kojoj ćemo danas razgovarati, način plaćanja uh, kriptovalute i šta kriptovalute znače, koji je trend u kojem smjeru ide. Uh, dovodimo partnere u Hrvatsku i iz Hrvatske, tako da on, jako smo zadovoljni s tim kako to trend što funkcionira. A sa strane sve ovo što ste ispomenula, košarka za francija za zazancija i sve što ide s tim. Da, uh, Goran, m, bivši bankar, možemo i to tako, u prodaji nekako čitav život. Ali bankar u duši za uvijek, to je, to je tvoj Da, da. Banka, voli banke, me, čovjek, banki, jako voli banke, sve njihove proizvode. Odgojila, i ono, Ako pratite njegov ono LinkedIn, on ima vrsta. Ima tu neka poveznica i tajna sada. veza, ali prodaja, prodaja prije svega. I evo, ponosni član uh, Electrocoin tima i taj jedan od širitelja, širitelja nekakvih novih trendova i novih evanđelja, modela plaćanja, tako je. <laughs> Nadamo se uspješno širitelj. Antone, ti si postao dio Electronovo Business Growth tima taman prije pandemije, ako se ne varam, kad je, mislim, kriptovalute su bile debelo u bear marketu, potres, lockdown, kako si ti to preživio i nosio se sa širenjem priče plaćanja kriptovalutama u takvom malo, teškom razdoblju? Pa bio sam ono osoba koj s kojom su svi htjeli razgovarati. Ja sam toliko, toliko magda, mi vas ja smo u tom trenutku ušli u Electrocoin i dobili taj zabavni zadatak da, da širimo evanđelje o kriptu i svi su bili, jedva su čekali. Možete misliti, da, znači, oni su ono dočekali nas sa uh, paradom, ali ne, šal na stranu, bilo je dosta zahtjevno. Bilo je naravno u začecima. Uh, ja bih rekao da smo se ono, pokidali i, i trudili iz petnih žila i mi smo bili novi u tom i cijela industrija je i dalje mlada i nova, ali se vidio pomak, vidio se iz dana u dan uh, da se se tu probio, da se objašnjava ljudima, da, da su to bile različite faze, naravno ko što je u prodajnom procesu normalno ali uh, sve više i više rasta taj interes ne bih tu manio naš utjecaj jer smo mi stvarno se trudili prikazati to na najjednostavniji način, biti spremni objasniti, biti spremni dočarati, biti spremni razjasniti sve neke nedoumice i potrošili smo sate i sate na to da ljudima što jednostavnije prikažemo što je to kripto, zašto je važan, zašto je tehnologija važna i što im sve može donijeti u život. Odlično. A, ti si, Gorane, znači iz bankarstva prešao u kripto fintech. Što je tebe uopće motiviralo na takvu promjenu? Jel si se snašao? Jel ti A... Pa dobro, da li sam se snašao, to će procijeniti moj kolega. A što se tiče same promjene I šuti. Iznadak, meni je... <laughs> da li sam se snašao ja šutim. <laughs> Meni je nekako promjena dobro došla. Ja sam recimo da mi bankarstvo malo postalo previše statično u jednom trenutku. Ovo je daleko daleko dinamičnije područje. Meni osobno puno više odgovara. Uh, nekakvog doticaja sa kriptom, konkretno s ElectroCoinom sam imao i tijekom nek nekakve bankarske karijere, tako da nisam baš upao, ono, s neba u revra, što bi rekli. Uh, ali tržište jednostavno i okolnosti su neusporedive. Dakle, ovdje se situacija mijenja iz dana u dan, uh, regulacija generalno napreduje, zakoni se mijenjaju, tržište je potpuno drugačije, očekivanja su drugačija. Kod bankarstva je to već sve nekako dobro uhodano, posloženo i nekako klijenti imaju već nekakve predrasude, ne znam više kako bi to rekao. drugačije da, jer u kriptu nema predrasude. Pa, u kriptu da. svi misle kao divno Nemaju baš svi formirano još uvijek mišljenje. Možda je, možda da. I, im, da manj, nepoznato je. Da, nepoznato je dok nekako svi već imaju generalno formirano mišljenje o bankama, što mogu očekivati i kako to će zapravo izgledati. Tako da, dosta je drugačiji, dosta je dinamičniji, ali meni to zapravo odgovara. Ali budemo i realni, kad je on došao, toliko entuzijazma, baš si dobro to pročitala, znači entuzijastičan, nabrijan, mislim prati Ali brzo neke... mi je to splasno. Svatio sam jesam došao, svatio sam s kim radim i nije to dobro. Sve bi Prati neke loše projekte u kriptu, ali to o tom ćemo van etera, da te sad ne, ne, ne šilamo ovdje, ali u svakom slučaju... Moja sluča, priroda je takva, ja jednostavno idem. Tako, lo, loš čovjek. <laughs> to hoćeš reći. U samom slučaju, ne, kad je došao ovaj, na, na razgovor za poslije, kad je krenio, kad se prijavio, kad smo vodili te inicijalne razgovore, taj entuzijazam, znaš, sve te stvari možeš naučiti, možeš pričati o njima, ali ta energija s kojom on uletio je baš bila ono, on spot. Rekao si, Gorane, da je okruženje dinamično, da li misliš da su klijenti potpuno drugačiji, koliko je to moralo, koliko je to utjecalo na tebe da promijeniš neki svoj pristup poslu, predstavljanju toga što radiš i da li si već u tih godinu dana primijetio nekakav promjenu u ljudima, koliko oni prihvaćaju uh, kriptovalute? Ja bi, rekao bi da klijenti banke uh, se dijele kao i klijenti kripta na dvije skupine. Oni koji znaju sve i oni koji znaju jako malo i onda imaju prema tome otpor. S time da ti omjeri su drugačiji. E, pričamo često o interno i uvijek idu te provokacije na moj račun vezano za bankarstvo i općenito. Nekako je kod nas situacija da klijenti se plaše banaka, ali je puno manje tih klijenata nego što je klijenata kod kripta, koji imaju otpor prema kriptu jer smatraju da će u procesu negdje biti prevareni, da će biti hakirani, da će se dogoditi ne znam što, da će ostati bez svog novca ako se dotaknu kripta. Tako da taj omjer je dosta drugačiji. E, e, kad... Dobro, ali tu je i odnos. Odnos je tu isto velika razlika gdje ljudi smatraju bankom, banka je nešto što moraju I ono, to je, je svakodnevnica, a kripto im je dodatak eventualno nešto novo zanimljivo što isključivo gledaju s prizme ekstra a banku ih gledaju kao on temelj to je sasvim dio života da, i onda imamo ono drugu stranu klijenata i jedne i druge strane koji ulaze duboko ili čak jako duboko u temu gdje je to kod kripta još meni se čini do više izraženo nego možda nekakvom bankarskom ili financijskom dijelu gdje je ljudi koji su entuzijasti Znaju najveće detalje o svakom projektu. Fokusiraju se jako na pojedinačan projekt i tim ljudima zapravo ne treba nikakva pomoć, nikakva asistencija i kripto im i omogućava da budu samostalni i da ne trebaju tu nikakvog middlemana koji će njima nešto omogućiti pristup tržištu, omogućiti nekakva ulaganja, omogućiti plaćanja i slične stvari. Tako da ja bih rekao su generalno slični, samo su možda ti omjeri. Uh, oni koji na određenu uslugu gledaju prijateljski ili manje prijateljski, malo tu različiti. Ali dobro, ima tu, recimo, to je jako dobra usporedba za početak što se pitala kad smo Magda i ja krenuli, je oni, oni koji bi ti se javili su zapravo oni entuzijasti koji znaju kripto, razumiju kripto, imaju kripto <kli> i ti sa pitanjima za koje oni već znaju odgovor. Ti tamo stojiš i kažeš, da, to je tako. <laughs> on, on tebi dolazi na, na, na nekoj različitosti koja nije potrebna nužno da bi ti napravio posao, nego nje, on njega više zanima da on priča s tobom o toj samoj industriji, samoj tematici i odvlači te od onog što ti zapravo trebaš raditi to je širit priču i prodavat, nego on ide više kao evo tu smo se mi našli na kavi, ajmo pričati o kriptu. Što, što je često bilo, bio slučaj i onda si ti morao odigrati nekako to ipak profesionalno da moraš ga vratiti nazad jer morate završiti posao kako bi, se, kako bi svi vidjeli taj kripto a ne samo ta osoba da a kako se, kakva su iskustva sa ovom skupinom ljudi koja ne zna ništa o kriptu koliko je teško objasniti što su kriptovalute ili oni direktno idu s pitanjima uh, imaš kakvu informaciju hoće rast bitcoin i preskoče totalno ono bit oko plaćanja i onoga što vi radite hajde gore da uh, vlada vlada veliki šum ajmo tako reći gdje puno pojmova i terminologije se miješa nama sigurno nije jednostavno prenijeti informacije koje mi želimo što klijentima ili partnerima ili kako god nazivali skupinu jer zapravo usluge su naše široke tako da ovisno s kim razgovaramo da li je to pojedinac ili kompanija dosta još uvijek je nekakva velika prepreka Baš to nepovjerenje. Da li ću tu biti prevaren, onda ne znam, nekakve pojedine vijesti koje nama su normalne da pojedini projekti propadaju. Dosta jako odzvone na tržištu i u, inače dosta teško komunicirati s klijentima o implementaciji, iako naše rješenje zapravo lišava klijente svih tih problema. Ali čitanje u ovom slučaju natpisa i svega su trgovci, ali To trgovci, to je. Pa razlik. je, ali ne, ne samo trgovci. Kad pričamo i o samoj mjenjačnici, kod nas je proces, trebaš imat volet, ne trebaš ne znam kakve dramatične registracije, otvaranja kao on ta sličnih stvari, To ide stvarno brzo. Ako želiš ući u kriptu, jednostavno možeš otići u bilo koju mjenjačnicu, doneseš novac ulaziš i ulaziš van sa svojim kriptom. Da. Tako da dosta je to pojednostavljeno sa strane elektrokojna i usluge jesu formirane da budu simple dostupni i da brzo uđu u mainstream, ali mislim da treba još vremena da se cijela situacija malo sazrije i da se jednostavno svi opuste oko toga. E, tako da, ne znam, ovo kad si spomenula na početku Bitcoin, kriptovalute, e, dobrom dijelu ljudi je zapravo Bitcoin jedino ime i van toga ostanu i začuđeni onom, a okej, okay, imate znači još tu nešto, to je kao, okej, okay, to je stvarno prihvaćeno. I da. smatraju to odvojenim pojmovima. Oni smatraju Bitcoin je jedno, a kriptovalute su drugo. Jer uopće ne idu zatim, jer Bitcoin to, je jedna stavka, a kriptovalute su nešto treće. Ali ono što je tu, tu ima jako puno sudjenika u tom procesu gdje mi kad bi završili s nekim poslom, uzmimo primjer Tifona. I Sad ti imaš Tifon, imaš 50 poslovnica Tifona, u svakoj poslovnici radi desetak ljudi, na blagajni koji se stalno vrte, novi su, tamo ti potrudiš silno, uložiš trud, energiju, rad, da ih educiraš, da, ih, da, da znaju da sad imaju tu mogućnost naljepiš naljepnice, samo što im ne staviš na čelo naljepnicu i onda ti uđeš, koji znaš sve o tome, uđeš unutra i ti kaže nemamo mi to. Sad, sav taj trud i rad, sve je uspješno, mi smo napravili, dogovoreno, potpisano, slikali smo se, sve, sve i milijardu dvije objave po svim društvenim mrežama. Upute sve. Da. Dajte mi malo pojasnite proces plaćanja kriptovalutama, pa onda možemo spomenuti kako je išlo to uvođenje. Znam da ste uveli u Konzum, Tifon i ono, nastavi niz uh, hrpu velikih imena u Hrvatskoj. Koji je, ko je bit tog plaćanja? kak ide proces? Kakvi su tu nekakve uh, bitne stvari za spomenuti s obzirom na volatilnost kriptovaluta? Što tu ljude ono, najviše brine, a da možemo to odmah ono, raščistiti vrlo jednostavnim objašnjenjem? Dakle, ne, ne znam, ja ću krenuti sa svojim osobnim iskustvom. Ja sam za Electron Coin i Paiseg čuo upravo preko jednog bankarskog start-up natječaja i meni je u tom trenutku informacija bila u potpunosti jasna što radimo. Sad govorim mi jer sam sad ovdje. I ono što, što je zapravo najveća prednost naša je što je naše rješenje prilagođeno uvjetima i okruženju u kojem se nalazimo. E, Pajsek radi na način da će kripto uplatu konvertirati u euro i meni će kao trgovcu, nakon što sam završio prodajni proces, isporučiti euro na moj račun. Dakle, ja nemam brige oko načina knjiženja i knjigovodstva koji često zna biti problem jer kad se spomenu kriptovalute, da li je pozadinski program prilagođen kriptu, da li ćemo mi to knjižiti, što ako ja izdam fakturu koja je na tom iznosu trebam platiti porez na taj iznos, pa imam bitcoin koji je pao danas 3, 4, 5%, pa sad sam ja u gubitku, pa šta će vam dođe porez I tu se jednostavno pojavljuje jako puno tih upitnika koji s nama uopće nema. Dakle, Mislim, ali odakle se pojavljuju? To treba napraviti razliku. Nama se često javlja ljude koji imaju stari vol, neku svoju destileriju, prave neku svoju rakiju, pa su napravili web shop, pa su napravili, prodaju neke tenisice, nije ni važno. I on zna za kripto, vidio je nas, upoznat je, sve mu je jasno. On, on poprilično razumije cijeli proces i želi to. Kontaktira nas, Goran se javi, kaže može, setapira i sad je on live. Znači može doći na njegovu stranicu i kupiti. Međutim, on cijelom to procesu nije svom računovodstvenom servisu koji radi za njega e, ništa na to natuknu nije to uopće spomenuo došla je prva uplata od elektrokojna, ovo što goran govori mm -hmm. nema nikakvog doticaja s kripto on, on dobiva euro direktno od nas pa gore ok koji su ovi šta su ovi kakav kripto šta o čemu ti pričaš zašto to radiš ne smijemo to raditi. jel računovodstvo još nije na razini da razumije kripto da razumije kako mi funkcionira ne, tru, ne da se ne trude nego ono imaju pun posla i nije im nismo i mi prioritet, oni samo vide nemoj primati te uplate, šta radiš, što nije dobro. I tu mi često dobijemo taj povratnu informaciju. Moje računovodstvo govori da ne valja to što radim s vama. I tu onda Goran troši jako puno energije u razgovoru i komunikaciji, jer je zapravo sve jedan kroz jedan. I de, rješenje je doskočilo i primjenjivo je i tu nema nikakve zapreke. Dakle, ako ste vi prodali, ne znam, ono, robu za 100 eura, vama na kraju procesa sjeda 100 eura na vaš bankovni račun. To je situacija jedan kroz jedan. E, zato je rješenje, generalno kad pričamo, toliko prihvaćeno. E, da, zvuči to sad jednostavno. Konzum, tifon, mislim ja nisam bio uopće u tim situacijama i dilovi koji su došli sa moje strane, koji su došli nakon toga, neću reći da su bili tako složeni, a i dalje je bio jako, jako dug proces i objasniti kako to funkcionira i kako to izgleda bez obzira što postoji nasljeđe. Jer mi koji smo u kriptu, to ja to često znam reći, mi se nađemo u vakumu gdje je nama to sve poznato i podrazumijeva se. I teško je spoznat zapravo što je problem to na drugoj strani, zašto uopće imaju otpor, kad je to sve tako jednostavno. Evo, ti si prodao robu, platit ćeš to u kriptu, to će doći, i onda s njihove strane krenu bombardiranja s tim nekakvim potpitanjima koja u konačnici nekome ko nije se sustrao s kriptom i jesu logična. Tako da ima, ima, ima dosta tih nekakvih izazova u komunikaciji, ali, ali srećom rješenje je prilagođeno da bude opće prihvaćeno, ali i dalje nije jednostavno kao tako, i dalje su ljudi zabrnuti, i dalje pušu na hladno kad čuju nekakve uh, poremećaje sa kripto tržišta, joj šta će se sad dogoditi? Pa neće se dogoditi ništa, to tebe briga ako je Bitcoin pao ili narasto, ti dalje proteš robu u eurima, ti ćeš svoje eure. Dogoditi. Damo konkretan da. primjer, znači ti imaš, ti imaš dva glavna aktera tu, imaš jednog kupca i imaš trgovca. Koji oba, to su dva akta koje koriste našu uslugu nevezan jedan za drugog, ti si trgovac koji prodaje neku svoju robu, dolazi klijent koji posjeduje taj kripto, on dolazi na tvoju web stranicu ili tebi u trgovinu, ovisno u kako posluješ, on pita tebe ili vidi na web shopu da ti primaš kriptovalute, završi normalno svoju cijelu transakciju, dolazi do kraja, dolazi do one same naplate, tamo bira kripto ili na kasi kaže da želi plati kripto, u tom slučaju se aktivira naša usluga, znači naš payment gateway pajcek, koji ti prikazuje kriptovalute, listu kriptovaluta koje ti možeš izabrati, izabereš jednu, u datom trenutku ti prikazuje i tečaj koji bi bio recimo ako plaća Stellarom. Gore ne znaš ništa? Će? Ne. Ne, ne činjenicu da plaćam Stellarom, to je kao mali. Sight note, u svakom slučaju izabereš Stellar, ti vidiš koji koje koje je tečaj prihvaćaš taj tečaj, kad si jednom potvrdio da želiš platiti s ti dobivaš window od 15 minuta, to je to vrijeme u kojem ti moraš izvršiti transakciju, to dolazi ovo tvoje pitanje volatilnosti. Znači za krajnje kupce za ono koje actually kupuje robu i preuzima tu robu, plaća neku uslugu ili robu, on ima 15 minuta da potvrdi transakciju sa tim tečajem koji vidi. I u tom vremenu je rizik na nama, na elektrokojnu. Znači mi odgovaramo da će zaista taj tečaj biti taj i da će ti taj tečaj biti naplaćen. Kad si ti izvršio transakciju, primjera radi, bilo je riječ o robi od 100 eura, ti si izvršio transakciju, mi smo potvrdili da je došla transakcija, ti vidiš na sustavu da smo mi rekli da sve u redu, ti kao trgovac, sve što tebe zanima da si ti upravo dobio 100 eura. Kažeš, kupcu hvala, doviđenja i ono odeća ili dobiva onu notifikaciju ili mail na, da, je, da je transakcija uspješna. U tom trenutku ElectroCoin prosljeđuje 100 eura trgovcu. I cijela kompletna transakcija je završena. Trgovac nikad nije bio izložen kriptu, uopće ne zna. Uopće ga ne zanima kojim kriptom je on platio, koliko mu je bio tečaj, da li je Bitcoin tad bio 5000 dolara ili 55000 dolara. Te, te informacije njemu nisu važne. Ono što je njemu važno je da je on zahtijevao 100 eura, i primio 100 I da se mogu obratiti tom target segmentu, ja primam kripto. E, da, sjećam se, mi smo se upoznali davno i vi ste još bili na razini uvođenja plaćanja kriptovaluta u nekakve e, manja, manje zvučna imena od, od konzuma i tifona. I prvi puta kad smo se mi s tim susreli, isto je bilo puno pitanja, pa dobro, ono, di je caka jer je sam proces zvučao jako jednostavno i naravno ja sam išla po savjet kod knjigovotkinje koja i tad isto nije imala pojma, rekla nemoj se s tim petljato, to je ono, nije regulirano, ne znam di ćemo s tim, kak ćemo to, ali kad je došlo do objašnjenja da jednostavno čovjek plati sa kriptom, nama to dolazi na tekući račun od firme, proknjižiš, dobiješ sve, stvarno u ono nekoliko koraka, vrlo jednostavno. Da li ste tad kad ste to uvodili u nekakve manje igrače, puno jednostavnije to objašnjavali, da li onak išlo da li je bilo lakše baraca s takvim primjerima? Evo imamo tu kafić, restoran, hotel, ne znam, salon automobila ili je lakše sada kad imate primjer Konzum, Tifon? Kako ste došli na tu stepenicu? To je bio dio naše strategije, je bilo implementacija na što više mjesta da budemo ono doslovno posvuda, tako da ovi veći igrači nas primijete da onda možemo da imamo lakši entry s njim, u razgovorima s njima. Iako smo i stalno naravno se tru, jer jedan konzum, jer naravno zvučnije ime nego neki mala, mali frizerski salon ili, ili kafeć sa strane. I ti si bila jedna, jedna od tih koja, koja nam se aktivno javila, s kojom smo bili u komunikaciji i vidjela da je to poprilično straight forward, bilo je ono jasno kako ćemo to odraditi, šta ima. Mi smo tu bili voljni raditi tulome, raditi uh, različite aktivnosti kako bi promovirali uh, kripto. I da, to je bio dio bio naše strategije. Na jedan način je bilo puno lakše jer si najčešće priča sa osobom koja je bila glavna i odgovorna i zadužena. I samim time je ovo što je Goran spomenuo, šum je nesto. Ti si imala problem, ti si mene direktno nazvala, napisala poruku, poslala mail, znala se da ćeš dobiti direktan odgovor. Znači tu je bila ta, taj korak između nije postojao. Kad pričamo o većim igračima, to je jednostavno korporacijski. Ti moraš proći kroz cijele ljestve, moraš svima se, sa svima se upoznat, moraš to uh, prepustiti onda projektnom timu, pa onda developerskom timu, pa onda financijskom timu, moraš pra pratiti naravno koji je tu bio tok, ko, ko, je šta radio, kako je ko šta radio, Magda je tu bila vrhunska jer ono to sve država u malom prstu, a mora se cijelo vrijeme pušati. mora se cijelo vrijeme ne biti dosadan, a biti dosadan. I onda naravno da su ti mali uspjesi gdje si ti mogao nekog odvesti na kavu kod tebe u Frankis, gdje si nekom mogao pokazati, gdje je osoba, to sam meni desilo nekoliko puta, bi onda ostala šokirana koliko je to jednostavno. Jer ti kad nekome govoriš da je nešto jednostavno i kamo prikaže da je jednostavno, to su dva različita pojma. I tu smo mi imali jako puno sreće s našim partnerima koji većina i danas s nama aktivna i koristi nas i ima nas u sustavu. To nisu brojevi koje će ti promijeniti život i neće tu sad iznenada doći 5 milijuna ljudi koristiti, jednostavno mi niti smo tržište, niti postoji zajednica koja se tako brzo kreće sa informacijama da ljudi znaju, ali smo mi uvijek iznenađeni. Ono ta, ta famozna priča kad smo krenuli sa Tifonom i koje ono u rekordnom roku su sve poslovnice imale bar jednu transakciju. Pa ako ništa drugo, osoba je ušla kupla žvake. To zvuči nevažno u nekom širem spektru, za, pogotovo za, za, Tifon, ali nama je puno značilo. Nama je značilo, jer je Tifon po cijeloj Hrvatskoj, više manje, i onda je to pokazano, ok, ima, svugdje ima kripto, svu, svatko posjeduje kripto, svako želi potrošiti kripto. Mi smo napravili, kad je Goran došao, jako intenzivno istraživanje i tražili povratne informacije koje su prikazali da zapravo kripto korisnici su jako lojalni. I oni jednom kad nađu mjestu gdje mogu potrošiti svoj kripto, su voljni tamo ostati. I recimo Konzum, web shop je najbolji primjer toga. Ono, mi imamo jako puno tih uplata i kupnji preko Konzum web shopa, jer ljudi kupuju svoje ono, tjedne, tjedne kupovine direktno preko Konzuma. Isu, primjer, Jesi, kako sam pripisao? da. Pa ne, rekao bi da, upravo taj nekakav pristup je omogućio da se nalazimo tu gdje jesmo sad taj pristup, ta širina. Jer, mislim, nije to toliko uobičajeno. Nama se počelo podrazumijevat da je kriptom zapravo dostupno sve, a čak i ako nešto nije dostupno kriptom, ok, preko elektrokojna ću to riješiti. Mislim, neko ko želi funkcionirati u Hrvatskoj i plaćati isključivo kriptom, neće zapravo imati jednu prepreku u svom životu. On će moći, ne znam, kupiti namirnice sa kriptom, natočit će gorivo sa kriptom, osigurat će automobil sa kriptom, Kupit će automobil sa kriptom, ne znam, oblačit će se putem kripta, drežije i sve plati, da, Stvarno nema tog prostora u svakodnevnom životu koji nije pokriven. Ako baš trebaš gotovinu, ok, ima toliko mjenjašnica i toliko lokacija, ćeš vrlo brzo doći do gotovine, instant. Neće ti biti potrebno nekakvi bankovni transferi, vremenski odmaci i slične stvari, već ćeš ti taj tren, ako ti treba par sto eura, doći, uzeti cash i potrošiti ga ako je baš potreban. Tako da, taj, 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 nekakav široki pristup je napravio puno, sigurno je uh, pojednostavnio proces otvaranja novih industrija, novih igrača, novih šopova, novih partnera i da, evo, mislim, stvarno... Mislim, što radi Alison Blockchain, to, to je taj, to je zapravo rezultat svega toga, što Silno postoji ta potreba. Silno postoji i ta potreba da ljudi pričaju o tome, da involviraju ljude svih dobnih skupina spolova i svega ostalog. Demografsku sliku, ona, ona se stvarno ide na, u sve krajeve i imaš onaj coin map jel, koji prikazuje gdje, gdje postoje mogućnosti plaćanja kriptom i ti ako odeš na to i uključiš njihov hit map ti vidiš da Hrvatska gori. Znači nije to mala stvar. To se, to se desilo zato što je zajednica jaka da. koliko god je mala ona je jaka ona to traži ona to želi biti i hrvatska mm. je neki pa ja bih rekao pri vrhu u europi po pitanju toga po pitanju integracije i zakona i regulative i aktivno se trudimo da, da smo hen, hen sa regulativom da ide ona dalje da ljudima bude što lakše što jasnije da se ljudi što manje boje i da su osigurani po tom pitanju da razumiju koj, šta ih čeka i kako oni mogu koristiti taj svoj kripto koji su kupili, zaradili ili što, što god je primjer to. Tu nam jako uveliko nam se povećao broj korisnika koji su freelanceri, koji rade po cijelom svijetu iz Hrvatske i naplaćuju tu svoju uslugu sa kriptovalutom. gdje je isto ono bilo pff, to je kao kako To je najnormalniji ugovor koji, koji oni mogu pisati samo što će umjesto dolara dobivati neki, neku kriptovalutu, a mi ćemo im omogućiti da tu kriptovalutu ono pretvore u euro i sve veći i veći broj ljudi koji nam se tu javljaju i vide komfor u tome da oni nisu opterećeni s tim, ne moraju razmišljati kako to prijaviti, na koji način to prijaviti, nego samo nastavljaju dalje sa svojim poslanjima, sa svojim vještinama i prodaju se van. I to, to ono, A, tjeljno, vidimo taj tren. cijeli proces, mislim, nije jednostavno nije jednostavno, nije jednostavno, nika primiš uplatu u eurima, popuniti opet obrazac, da li si na ugovor, dijelo, autorski ugovor, tarara, tar, kako već to ide, a kamo li onda još u cijeloj toj priči objasniti institucijama, je, ja sam primio kripto koji u tom trenutku vrijedi toliko, ja sad imam toliko i šta ćemo mi sad platiti. Tako dakle, da njima je to odlično rješenje, jedan kroz jedan. Meni je sad zanimljivo, pošto se vi baš time bavite, imate nekakav uvid iza toga, dvije, dvije stvari, što ljudi... Samo dvije. Ne, dvije stvari me sad zanimaju. To, to su dvije stvari stvari iza, što se <laughs> Znači, zanima me što ljudi najviše kupuju, i s obzirom da si spomenuo Stellar, e, zašto, Z mislim da sam to vidjela i na tvom LinkedInu, da je to jedna od najpopularnijih valuta s kojima plaćaju, imate ih otprilike 15 mm. u, u, pajce Dobar, ako mi je dobro, točno dobro, brojka. Ne dobro, Ovdje je samo... Nema da najpopularnije pa, ono troši po euro mislim, ljudi <laughs> u, znači, znači, zanima me zašto, zašto Stellar, s obzirom da to nije stablecoin i nije postignuo neku veliku vrijednost, i druga, drugo pitanje da li vi imate podatke što ljudi najviše kupuju kriptovalutama? Da li su to ovakviše plaćanje nekakvih usluga, freelanceri? Ja problem ovak čisto problem ili... u tom pitanju, u tom drugom pitanju, u tom prvom, zato što je najbolja valuta ikakve, ali to, to, to gora ne žele čuti, a u, u tom drugom je uh, problem u tome š, što te točno zanima, broj transakcija ili iznos transakcija. Jer, znaš, ku, kupovali su se auti u Hrvatskoj sa kriptovalutama. Sad, ako jedan auto košta 50.000 eura, onda je on automatizmom jako visoko na toj listi. Ne, baš listi. me Ali... zanima broj. Da li najviše kupuju, ne znam, kave, aute, bukiraju hotele? Hmm. Nisu, uh, gdje da, je da, ono. Da. Naj, najviše, i to, to je naše istraživanje pokazalo, da uh, zapravo kripto vlasnice, znači nekako posjeduje kripto, je, želi trošiti taj kripto, i u većini slučajeva s obzirom da nema gdje trošiti ako pričamo onako u nekom širom, širom okruženju, onda ga kupu, kupuje drugi kripto sa tim kriptom. To je ono broj jedan. A broj dva je zapravo namirnica. Znači troši na svakodnevne potrepštine. To je najviše potrošeno. Znači, to, to, to uključuje od Konzuma do IT opreme koje su nekako ušle u taj, u taj krug. Ako ih razdvojimo, onda bi IT oprema bila tu možda na trećem mjestu. A ljudi jednostavno to tretiraju što je jako teško neka prihvatiti koji svaki drugi novac. Ko što bi ti da. većinu svog novca trošiš za ono, hranu, režije i taj dio potrepštine. tako i ovo. Jel? Ljudi imaju, posjeduju određene količine i oni koji na taj način gledaju na kripto, onda ga i troše za ono što biti pomisle da ga troše. Tu postoje, kako mi to ono stručno zovemo, anomalije. Zatak? Da, postoje anomalije, anomalije i slično. pod. <kuh> uh, anomalije i slično koje, koje uključuju aute, kuće, zlato. stanove, zlato, da imamo... Da, da, mis... e, da, li, da li postoji neki uzorak u tome, da li ste možda gledali kad ljudi kupuju aute, da li ili ta nek, nekakva, ajmo reći, luksuzne stvari, da li ih plaćaju više Bitcoinom ili Stellarom? Da li se namirnice više plaćaju Stellarom? A ne, ne, Stellarom? ne. Kad se radi o većim iznosima, uvijek se priča o Bitcoinu i Etheru. Tu ovi, ovi drugi ne mogu Priču uopće. Znači, to su, su najčešće ljudi koji... Oh, gora, ne. Pa, da, mislim, ti si krenuo sad jedno u jednom drugom smjeru. Ja sam malo već u glavi na jednoj drugoj priči. Mi se dosta razlikujemo uh, od nekakvih svjetskih istraživanja i načina razmišljanja kod trošenja kripta. A nekakve analize pokazuju svijetu da recimo u top 5 uh, za potrošnju su ugostiteljstvo, smještaj, što kod nas nije definitivno slučaj. Kod nas su ljudi još. dosta... Još? Još, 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 naravno, još. Sam... Ali radimo na tome tima, samo da znaš. Uglavnom, uh, kod nas su ljudi dosta skloni promijeniti klasu imovine gdje će iz kripta preći u zlato gdje će iz kripta preći u recimo luksuzne satove a ono što je još pričamo o IT opremi to je zapravo dosta logično o, kripto, rudarenje postoje te nekakve Tako. praćenja koje kažu da se kupuju intenzivno grafičke kartice dakle postoji poveznica oprema za, za kripto ali ono za... što je specifično da, da. u toj potrošnji je da su to uvijek skuplji artikli ako ćemo pogledati prosječnu robu koja se nudi na nekakvom shopu i ono što bude plaćeno kriptom, to je uvijek skuplji laptop, to je uvijek najskuplja grafička, to je uvijek skuplja vrsta mobitela, to je uvijek uh, skuplji, skuplji automobil. Dakle, ovo Anton je dosta skromno rekao tih 50.000 eura. Uh, te transakcije koje su se kupovali za automobile su bile stvarno izdašne. Dakle, vidi se taj nekakav uzorak. Tržište nije ogromno, ali imatelji kripta kad dođu do trenutka da su zadovoljni sa svojim portfeljom, odlučuju se na potrošnju i kupnju skupljih i vrijednijih stvari, tako ću reći. Um, ovaj... Imatelji. Imatelji, da. Ja sam se odlučio reći uh, kad pričamo, recimo, i to, isti, isti recimo, proziran, proziran i za, recimo, zlato, gdje se kupuju Vlastni. konkretnije količine. To Tako vlastni, da, evo, to, to je nekakav dio. Rekao bi, bez obzira na sve ovo upadice, da se no, ljudi to, ono, teško slušate. odlučuju na tu nekakvu sitnu potrošnju svakodnevnu Ima ih, ima ih, ali su skloni potrošnji i kupnji vrijednijih predmeta. I općenito, ok, izuzev, normalno, hana, kupus Ponovo kupa... po, iskače ta činjenica da vrijednije vrijedne stvari su odma nama ono, odskaču. Tako, je, Čim, tako je, da, da, da. da, nama u našem reportu, u našim nekim izvještajima i svemu ostalom, iskoči ta činjenica je sad tu neko potrošio XY, nije kupio za 100 kuna kupusa, nego je kupio sat u vrijednosti 90.000 kuna. E pa sad, to kuna moramo... Da, da, volumen i slično. tu, tu šta šta su druga, Znači, ovisno u kojem području pričamo. Retail da. sigurno da ima najveći broj transakcija, uh, odnosno retail, ajde, namjernice, što kako si da. ti nazvao. Ova, a onda kad pričamo o volumen, ko tu nema pravila, na sasvim da. drugu stranu, tako da ima svega. Šta je kod tebe bilo kad si ti stavila u Frankis, kad si stavila kripto i kad si imala određene upite, da li su ljudi, koliko je to bilo često, kako je to bilo, koliko si se ti morala potruditi, kakva je to bila komunikacija? pitanje Da li si ti osjetila išta? Mislim, ta, ti stamo tamo na fantastičnoj lokaciji gdje su super studenti. O, je da je bilo bar tri transakcije, ali kako je bilo? Je, bilo dosta, je bilo je dosta mojih kolega sa prošlog posla, mi smo bili naviknuti na, na plaćanja sa kriptom i to je bilo stvarno ok. I mlađe generacije i studenti, njima je to zanimljivo, oni to ono nekako juče tamo na faksu i oni su to prihvatili, a kad su ovi stariji, ono, do, koji su redovni gosti, dolaze na kavu i oni su vidjeli naljepnice i to je bilo ono, skoro pa pobuna, iako je u to doba kad smo mi uveli, Bitcoin je bio dosta uh, snažan, u medijima da, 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 dosta da, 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 snažan, to je bilo, to bravost. su bile priče. Da najbolje da imamo čip u čelu pa da glavom plaćamo, baš su ono bili komentari, smiješni. Njih ne Bi možeš. Okay Njih ne možeš ni uvjeriti, jednostavno ono nismo. Ne možeš ti sad nekome od 60 godina uopće predstaviti koncept voleta i ko, plaćanja. A ko donosi odluke sve. u velikim firmama. Da. A to pogodi. Ko, ko, ko je taj kog mi trebamo uvjeriti? Da to je put u kojem treba ići. Ja. A zato se recimo meni činilo e, logičnije ako ste već uveli u nekakva veća imena da će i drugi slijediti primjer jer kao vi da ha gle super funkcionira u Konzumu, ali s obzirom da možda on, oni koji odlučuju nisu toliko upoznati, e, pričali smo bili jedan pa, ima, ima i taj to faktor malo teže. Što, što je to privjesak sindrom. Znači e, njima ne treba kripto koliko nama trebaju oni. Nama treba ne, ne, neki veći igrač da se promovira, da se o tome priča, da se širi. Uh, jer ako ti nemaš mjesta za potrošiti kripto, onda ti nećeš ni potrošiti kripto. Znači, tu do, na, često nalazimo na to pitanje, pa a koliko se toga troši? Pa koliko ima tih uh, aktivnih korisnika? Sada, ako nas dvoje izađemo van, ja tebi kažem, ok, plaću ti kavu. I pr moramo proći 15 mjesta dok ti ja mogu negdje platiti kriptom kavu, pa onda... Ću, nakon desetog ću valjda odustati plaćati tom karticom ili cashom ili šta god, ali ako ti to imaš već nakon prvog, drugog, e pa onda ću ja i potrošiti taj kripto. I tu, tu ljudi uporno ulaze u tu problematiku da što više mjesta nudi, to više će krenuti u optice, to više će bit potrošen uh, kripto. I onda točno to što ti govoriš, ako ti komuniciraš s nekim kojem je to sve strano, kojeg to nit zanima, nit on vidi smisao, onda ćeš potrošit ćeš svoju energiju, trud, rad, pare na ništa. Da, to, to, ovo je baš dobro rečeno jer... Hvala ti. <laughs> jer mi U biležimo, ešeru me pohvalio, Dakle, znaš. nije nekako protekli, hajmo reći, sad šest mjeseci, godinu dana nije nekako bajno okruženje za kripto, ali bez obzira na to, lokacije koje mi uvodimo bilježe rast prometa. Dakle, upravo taj dio. Što više lokacija bude bilo prisutno, što više kripto uđe u nekakvu svakodnevicu, trošit će se više i automatski će više biti korisnika. Mislim, sva predviđanja idu u nekakvom strelovitom rastu broja voleta korisnika u na narednom periodu i mislim da smo još uvijek u fazi gdje kad uvedeš kripto, imaš mogućnost komunicirati i razlikovati se u konkurenciji i reći, e, ja primam kripto i ne treba se uopće ograničavati, pogotovo sa nekim specifičnim proizvodima, kao recimo automobili, i pričati o hrvatskom tržištu. Znači, ako će neko kupiti automobil od 120 130.000 tisuća eura i u Njemačkoj mu je to prilično otežano, što je potegnuti u avion, doći do Zagreba, uzeti automobil, odvesti nazad. To, to nije tako velika prepreka. Tako da te mogućnosti su u ovom trenutku po pitanju te nekog pozicioniranja još uvijek jako velike. Uskoro, to je neizbježno, ćemo se mi za dvije, tri godine naći u situaciji E, ja primam kripto. Pa da, primam ga i ja. Pa da, primaš ga i ti. Pa primaju ga svi. Znači više da, ima, ne ima, tu, ima tu sad. Točku. Ima, Da, Komunika. imamo mi sad već tu situaciju gdje iza svih tih odluka stoje naravno ljudi i ljudi imaju svoje ideje i žele sebe promovirati unutar firme i žele sebe istaknuti, žele... Svaša tu naravno ima. I često dobivamo, uh, Goran ja, i, i Rogina naravno, uh, komentar da uh, mi želimo biti prvi. I onda ako nismo prvi, šta će nam onda to? I tu ti do, ulaziš u tu jedno, pa ali, ok, nećete biti prvi jer je neko već iz vaše industrije, ali to ne znači da netko možda potencijalno neki vaš kupac bi puno više volio kod vas kupovat, ali ne nudite mu tu mogućnost. Još nismo došli u tu fazu gdje oni gledaju na kripto kao takav dodatak. Još uvijek gledaju kao isključivo, ovo što sam rekao, privjesak, kao nice to have, a ne donijet će mi zapravo neko, ne, neko korisnika i kupca. Da, zanimljivo je bilo, spomenuli ste promjenu u tržištu i da, da bilježite rast, iako je loše sad nekakva situacija. Da li ste i kroz godine primijetili nekakav uzorak kad je tržište ide u nekom pozitivnom smjeru, da li ljudi više ili manje troše, da li ima tu neki psihološki element, sad imam kao više novaca jer mi je naraslo pa ću više potrošiti ili kao pada pa sad to više ništa ne vrijedi, sad ću sve potrošiti. Pa ja sam očekivao da ćeš ti odgovoriti na ovo pitanje kao iskusniji i duži u firmi, ali ok, ja ću. Ja ću odgovarati za sva škakljiva pitanja. Škakljivo pitanja? Sam ima, kažeš ima, ima, da? Da, ima. Naravno da prati trendove i da su ljudi slobodni i opušteni u potrošnji kad je na tržištu dobra situacija. I da će ljudi se cash u onom trenutku kad su nešto zaradili i imaju priliku izvući. Sad, svako ima nekakve svoje targete, u tom svemu tu pravila nema, ali da, ako ćemo pričati praćenju trendova, osjeti se. Iako, iako ta nekakva potrošnja putem pajseka nije toliko pod utjecajem uh, promjena na tržištu, odnosno volatilnosti, koliko je to klasično tradanje, naravno, prometi koji tu ipak prate. Tako, Bitcoin. Da, Bitcoin i kretanje cijene Bitcoina, dok kod retail potrošnje A, izraženo je, do ali to... ne u tolikoj mjeri, ali upravo i zbog ovoga što se konstantno širi količina novih partnera, pa samim time volumeni generalno rastu. Ali, bez obzira na to što sam pričao ranije, Ovi novi koji smo uveli, unutar recimo zadnjih, pa ne znam, šest mjeseci, osam mjeseci, bilježe stope rasta jer se kupci navikavaju na njih kao lokaciju. E sad, da li je moj profil odgovarajući za svaki web shop? Nije. Da li ću imati preferenciju? imaće Što ga vam pre on zina ja. On zine. Kreće, kreće, da, da, kreće, ali, kreće. I onda se mislim pre glupo da te neci, sad još jednom to prekinemo. Ajde, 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 sad reci. Ajde, reci, ne, reci, ne, sad su, molim te, budi mi inspiracija. Ne, ne, mogu, ne, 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 bi am, bi ne vremena. ne mogu, ne mogu, U svakom slučaju. <laughs> uh, ono što mi, što mi vidimo je, da smo primjer tih uh, freelancera, ta osoba na mjesečnoj bazi dobiva neku isplatu. Dvije, tri tisuće eura, šta god, već je nije važno i on, ta, ta osoba to prima i troši na, na svoju svakodnevnost. Tako da njoj se neće nešto promijeniti, raste ili pad, jer on će uvijek naplaćivati svoju uslugu u nekim eurima i zato dobiti određenu količinu. ok, taj kripto će neka biti veće, neka manje, ali on svoju, to je paušalno, on zna da on mjesečno treba, za, ili je projekt based, šta god već je, i on dobiva relativno često ili učestalo tu, tu uplatu. Ti, takvih stvari tu nema velikih oscilacija. Velikih oscilacija najčešće ima u luksuznom dijelu, zlatu, autima, satovima, putovanjima ili nešto tome slično. Ono gdje mi vidimo razliku je t kako partner tretira nas. Ovo što je Goran spomenuo, neki novi partneri su se potrudili, pa su napravili blog, pa su napravili najav, pa su dali popust, pa su u nekom zajedničkom katalogu, pa sta konstantno informiraju svoje kupce, svoje neke pratitelje da postoji ta opcija. I onda ti vidiš rast, jer on prirodno mora doći kad ti njemu daješ tu informaciju. Mi smo imali primjer, i nadovezano se na ovo luksuzne stvari, kad smo u korporaciji sa jednim partnerom rekli, ok, zato što smo uveli kripto, imate određen popust. Onda su se u jednom danu rasprodale tri televizije od 15.000 kuna. Nije, nije kupljena ona prvobitna, ne, nego je kupljena skuplja verzija. Znači, to, to mi vidimo, mi vidimo te trendove mi vidimo te pomake, mi znamo više manje kako se naši kupci, naši klijenti, naši partneri ponašaju, ali nama su u nekim tim trenucima ruke vezane. Nama bi, mi bi bili najsretniji da konzum svak puka vrti reklamu, zaljepi, možeš plaćati kriptom. Ko ne bio sretan. Ali šta bi onda viza rekla? Za, čekaj, <laughs> zašto ne staviš i vize, zašto ne staviš i masterka? Jer što je njima? Njima to nije u interesu. Jer ta osoba će, ako ne može plati kriptom, platit će karticom. Ako ne može karticom, platit će cashom. Oni će svakako naplatiti svoje. To, znači, mi tu guramo i poku, pokušavamo gurati tu informaciju van, jer znamo da će im pomoć, ali ja razumijem i njih da zašto znači bi se oni ono, previše trošili oko toga kad neće, njihov krajnji rezultat je isti, samo će izvor biti drugi. Da, takli smo se stranaca i htjela bi da popričam malo o mjenjačnicama. E, vi imate jednu od prvih mjenjačnica na ovom području od 2014. Ali je zanimljivo što su vam većina klijenata stranci. Tako sam čula iz povjerenih izvora. E, Aha, online mjenjačnicu. Da. Aha, koliko okay. je teško izboriti se za nekakav spotlight u Europi i što mislite da je, da je tu bilo presudno? Ljudi čine razliku. Znači, napravljeno je sve na dobrim temeljima imamo dobre developere koji in-house rastavljaju sve na proste faktore i super to guraju. Iza toga i dalje stoje ljudi. Stoje entuzijazam, riječ koju ti voliš koristiti, uh, jako puno entuzijazma, energije, volje, um, povezivanje sa, sa, sa firmom. Naša, ono, ponavljam, operativa radi 24-7, znači bilo kojem trenutku dana, noći im se možeš javiti, ja to namjerno nekad radim kad se napijem, pa onda im e, vi ste ekipa, it works, by the way. Uh, I ta, tako da ono, oni su tu dostupni, uvijek su dostupni Kako? i uvijek su on point, davaju ti prave informacije i tu je uvijek osoba i to se primijeti. To se primijeti, mi primijetimo i kad, prosti, još malo pričam, uh, kad uh, dobivamo povratnu informaciju od nekog drugog koji koristi nešto drugo, a tamo mi se nisu javili. To kod nas ne može proći. Mi tebe tretiramo i tvoj novac i tvoj kripto je nama jako važan i ne smatramo to šalu smatramo to jako ozmijem, bez obzira što se neka ponašamo ovako, ali o, o, to, to je nama jako bitno. Dakle, jedina isključiva razlika bi rekao ljudi. Od onih koji vode do onih koji nose vodu. Svi. Prvog prvog je euro postala službena valuta u Hrvatskoj i stupio je na snagu Zakona o sprječavanju pranja novca, s time se dosta mjenjačnica zatvorilo. Da li je to utjecalo uh, na, je vaše, na vaše poznanje? Povezano, poslovanje. Uopće se nije potrudila, ovo, ovo <laughs> moj izljev ljubavi firmi, uopće to nije. Kao, <laughs> ja se kao, <laughs> nije ne, treba povišicu. Kao, naš, da je to bacla u Da, ja se vidim da će on cijeli ovaj podcast. sedam ono, minuta onog teksta kada ona priča. <laughs> da, da, da. su dvojica entuzijasta. I, eh, to je to. da uh, niste čuli što pričaju. Kripto je nula. <laughs> It's all a scam. <laughs> šta moramo još neke floske uh, Mjenjači Mjenjači. Uh, regulativa prvi prvi da. Je, sigurno je to ostavilo posljedica. Uh, sigurno će još ostaviti neke posljedice. Međutim, ono što bi ja tu rekao je da klijenti koji su koristili usluge fizičkih lokacija i dalje imaju te potrebe. I ti klijenti, nažalost, u ovakvim okolnostima će svoje potrebe morati potražiti, odnosno zadovoljiti na nešto udaljenijoj lokaciji nego što su to imali do sada. Uh, ako netko želi ići brzo cash out i nije više dostupna mjenjačnica u njemu najbližem trgovačkom centru već je sad u drugom trgovačkom centru on će potegnuti iz drugog trgovačkog centra Ka nije njemu baš to sad najjednostavnije ali će to napraviti jer ima za tim potrebu. Ono što mi radimo mi mislim treba biti konkretan treba biti konkretan da, reći 60% naših partnera je Znači to, to nije Uh, ne zbog toga što je loša usluga, nego baš ovo što si ti spomenuo, oni ja, ima euro bio... To je bio euro u fizičkim lokacijama. On, I onda, šta će on? Njemu je super. Oni, on, oni su ulagali velike nade u kripto i sve, ali ne, mogu, ne može to pokriti pet plaća koje on tu plaća. Najam koji on plaća. I na, što je žalosno, dosta tih partnera na fantasi, mislim, znaš gdje su mjenjači, da. na fantastičnim lokacijama, zanimljivim, ali ne može on preživiti na takav način jer se je napravio operativno jako velik u bazu, jel' onda to... Da, ali oni koji ostanu će sigurno osjetiti, mislim osjetit osjećaju osjećaj. tako je, osjećaju i osjetit će povećanje u kriptoprometima jer se smanjio broj lokacija. To, to, to je ono, jedno s drugim neizbježno. Da. Jer prometi rastu, mislim potrebe rastu, broj voleta raste, broj, sve raste. Tako da Nažalost, ono, regulativa je ubila dio partnera, odnosno dio lokacija kod partnera, ali će tržište jednostavno to iskompenzirati. Da li imate nekakve savjete za ljude koji se prvi puta opuštaju u kupovinu kriptovaluta? Puno toga se može dobiti online. Može se dobiti na različitim meetupima. Pratite slobodno elektro koje redovno i često imamo meetupe. Alice in Blockchains jednako tako, Ubik jednako tako. Kako se zovu dečki iz Splita isto imaju meetupe. Znači, dečki, samo ekipa isplita. Ekipa, ja se ispričavam. Tako. Tako da, postoje, u Hrvatskoj postoje dosta udruga koji su involvirani u kriptu i izbacuju jako dobre i korisne informacije. Međutim, na kraju je to ipak na toj osobi. Da li će on gledati kripto kao što neki gledaju i promjene si određen iznos na mjesečnoj bazi i njega troše, igraju se s njim jer im je zanimljivo. Da li će to biti traderski i razmišljaju o tome kako će penziju zaraditi na takav način. To nije na nama da govorimo ljudima kako i na koji način da to doživljavaju. Mi smo vidjeli jedan i drugi spektar. Želiš ono, osmi tu nešto? Imaš? Par. Ne, ne, ideš u smjeru. Sve si bliže. Sve sam bliže da, cilju. Ali svakako koristite Bitcoin mjenjačnicu ako ćete trebati. <laughs> ja to, je ja to bilo? Ja sam to trebao. To, to je jedino što trebamo ovdje naglasiti. Uh, ne, um, Puno je informacija, puno je informacija, postoje kvalitetni izvori, postoje manje kvalitetni izvori i treba ono samo uzimati u obzir da sve što ste čuli slobodno, dva tri puta ono, neka vam prođe kroz glavu da vidite da li je to stvarno to. I u konačnici i nešto što čini se jako loše i dalje možda ne pare. Onakav. Da, sve pitanje šta je ono, cilj investicije, tak. koliki su vremenski periodi, koliki su ti iznosi i, i što je Različit su se načini uopće ulaska od toga da postoje ono stvarno simple rješenja, uzmi volet, odi na fizičku lokaciju, riješi tako, odi online, riješi tako, burze, ne samo mjenjačnice može i tako. Dakle, puno je mogućnosti stavljeno pred ljude i normalno je da oni Puno koji počinju da. tek razmišljati o kriptu da nisu navikli zapravo sa nijednom drugom uslugom da se oni moraju zapravo malo više involvirati u sve to da bi mogli sudjelovati na tržištu. Nije, to je sve točno. Nije jednostavno otvoriti Osim... volet. Mislim, koliko god to nama zvuči svima jednostavno ali nije baš jednostavno. Ono, mislim, ovisno koliko imaš godina. Goran sad uprno želi gura da je teško. Osim naravno, ako ste trgovac i imate bilo šta što ima veze sa trgovinom, uslugom, proizvodom, onda se samo javite ElectroCoinu. Onda, onda, u... onda, onda meni u Ništa, onda njega, onda samo direktno ja. Onda sve to ovo što, što smo prije rekli, nikako istraživanje, ništa vas ne zanima. Samo, samo ElectroCoin.hr, Goran Katlušić, LinkedIn i mirni ste, uop... uopće nema brige, ništa. ništa. Tu ništa. Uopće, uopće vas ovaj, drugi dio ne zanima. Samo spadar. ako ste trgovci, freelanceri, ljudi koji hoće uplate u kriptu, to. A ovi to. ostali... Ja da, razlika ne, je to, znači. upravo to. Plaćanje i investicija, to, to su dva različna. pojma gdje ste sa plaćanjima bezbrižni, a ovdje ipak ste malo brižni. E, postoji jedna zabavna strana blokčena, osim vas dvojice. E, to je da hvala su se kriptovalute uvukle i u nekakvu gaming industriju, nekakve uh, razlije igre, aplikacije. E, ti si nedavno pričao o tome, možeš nam malo na game changer, da, da. Postoji, ta industrija je uvijek bila kako se to lijepo kaže, hand in hand sa kripto industrijom. Jer oba dvije industrije su relativno mlade. Ako gaming naravno kao takav postoji odavno, ali ove, ove online gaming i taj spektar. I kripto su nekako mladi, entuzijastični, jako lojalni ponovo na određene projekte ili određene igre u tom, u tom kontekstu. Tako da smo mi tu vidjeli svoju nižu, vidjeli smo, prepoznali smo i potrebu same industrije. Tu postoji otpor na drugačijim načinima, zato što ljudi ponovo doživljaju da će zaraditi nešto preko toga, ali kripto se tu često veže kao neki support i neka nadopuna samo igri. Znači više ide u smjeru da se unutar igre može plaća kriptom, da se unutar igre može koristiti kripto ili nešto tako. U svakom slučaju postoje, postoje ta spona između između te dvije industrije i mi vidimo sve više upita, mi vidimo sve više uh, zanimljivih projekata. Mislim tu kao neko generalno pravilo, držimo sa strane dok se ne razvije nešto gdje mi možemo biti zaista od pomoći jer naša temeljna aktivnost su plaćanja, payment gateway i rješavanja iz fiata u kripto i iz kripta u, u fiat ali dobivamo jako puno upita, dobivamo jako, jako puno zanimljivih projekata koji se nadovezuju na gaming ili gaming koji se nadovezuje na kripto ili kripto koji se nadovezuje na gaming, znači ide u oba dva smjera uh, i sad sam dosta. Dobre. A Ti kao strastveni fan košarke, da li imaš možda primjer nekog projekta koji spaja sport i kriptovalute? Pa dobro, postoje ih niz, postoje kolege tu koji su i u Hrvatskoj napravili različite ono vatreni tokene koje koje imamo ko smo isto jedinstveni po tom pitanju u, u Hrvatskoj na, na takve načine Postoje različiti tokeni koji su fan tokeni određenih klubova bili oni košarkaški ili bili nogometni hokej ili bilo šta formula 1 tako da tu postoje postoje spo... što je što kad ti napraviš neki kripto projekt što ljudi vide ili što im je potrebno je baza sa dobrom kvalitetnom bazom ćeš moći puno toga napraviti i navijači su dobra baza. Znači, neko ko navija za Hajduk, kojih ima ono 80.000, e, tu ti sad imaš bazu, ako nešto napraviš što će tim navijačima biti zanimljivo, ti već znaš da imaš nešto na čemu možeš, ako ništa drugo, testirat svoje neke vizije i svoje neka rješenja. Da ne pričamo o tome da takva jedna baza je već dovoljna za manje projekte koje će, kojima ćeš biti miran na ono, ostatak života. A ako to onda nadovezuješ ne znam, na Brusi, Dortmund, Dinamo, Zagreb i tako dalje, onda, onda pričamo o ozbiljnim stvarima. Ali sport uh, je kao luđaci koji vole sport jako dobar za kripto. I imali smo slučaj sa NFT-ima kad su oni imali svoj uh, ono, vrhunac gdje su se NBA sličice prodavale za milijunske iznose. Ne Darija Šarića, nažalost, iako ja bi ta sličica trebala vrijediti milijone, ako se mene pita, a mene se ovdje pita. Ne Golo Brown Jamesa, koji iz nekog razloga što je drži cijenu. Digresija. Ali u svakom slučaju, da, tu, tu, tu vidimo jel, tu, tu razliku. Ne samo razliku, zapravo vidimo tu, tu nabrijanost sa oba dvije strane, jer kripto ekipa je nabrijana, sportači, navijači su nabrijani, i onda to ide ruku pod ruku. Išu o, zvuči a bio si dobar. kao ja, ne, baš da si znam bio šta dobar. govorim. Ta, taj dio mi je zastrašujući. Ja ne znam, uči. podcast ili dnevnik? Voljela bi da mi za kraj ispričate zašto ju uopće volite i svoj posao i cijelu ovu industriju. Ovo je pitanje koje ih uh, je šutkalo ovo. Ode entuzijazam. Bravo. Ode, nestoje ne, ne, niz vode. <laughs> ja industriju volim zato što je divlja. Dakle, mogućnosti su velike. Vrijeme kada možeš sudjelovati u kriptu nema svoje ograničenje. Uh, okružen si brutalnim ljudima i evo, ja sam stvarno sretan uh, sa svojim radnim mjestom i sa ekipom koja mene okružuje, jer tu nema nekakvog površnog pristupa. Jer kogo želi nešto površno, ovo, ovo nije za njega. Moraš se uključiti, moraš ući, probija se tržište, probija se e, nova grana i stvarno čekate uvijek hrpa izazova. E sad, to ili ti odgovara ili ti ne odgovara. A meni je to stvarno super. Ta dinamika, taj flow, evo, to je nešto što mene usrećuje. A kažem, o, pored ovakvih ljudi, pa gdje je kraj, gdje je, je kraj, nema ga. Suzdržao sam se spremijetio, ka nisam htio kontrirati, samo sam te pustio. Ma, ne znam šta ćeš sad reći, Sam ja sad na redu. Pa, pa, mogu ja sad. Jel ja sad ajde, ajde, nisam drugo. Um, me uvukao u cijelu priču i pokazuje kak, kak je ono, zajednica i kakva je industrija brutalna i onda ti je zabavno i radit, entuzijastično ti je bit dio toga. Evo ja sam kad gledam promjene koje su se desile unutar naše male zajednice, evo, vi konkretno LSM Blockchain, mislim ja sam toliko ponosan i sretan na što vi radite, kak vi radite, kak vi dižete svijest, ovo sad imate konferenciju ovu, web tales, i to, to je to, to, je to zabavno je biti dio promjene zabavno je biti dio budućnosti koliko god to ono kičasto zvuči a mi to jesmo mi jesmo smiješni i zafrkavamo se i gledamo na život kroz osmijeh ali zato što se to, ono, vidimo što nas čeka vidimo uh, u kojem smjeru ide razvoj vidimo kakve projekte ljudi slažu koliko su mladi entuzijastični kako su i stari entuzijastični kako mi kao elektrocoin smo zapravo konzervativni. Znači, naša firma je konzervativna u ovoj industriji i naši direktori su ono konzervativni, i polako oni to idu, a zapravo idemo sto nasad. I zapravo se ono kršlom i rade se sto i jedna stvar. Sad je bio uh, Money Motion koje on, i vi ste sudjelovali, super je bilo. Naš stand je bio ono najposjećenije. Mislim, bilo je cuge, budimo realni. Ali je bio najposjećeniji i bilo je presmiješno. Uh, na va, vašu, ka, kažem, uh, event i vašu konferenciju jedva čekam vidjeti jer znam da ćete ono, ko sve što do sad radite odraditi na vrhunskoj razini. I to je to. Vidi se ta energija, vidi se ti, ti ljudi koji dolaze, vidi se vidi se sav to, svo, to htjenje i kako onda neš tu bit? Kako nešto onda tu bit kad uh, ideš i nikad ne znaš šta te čeka, nije nikad uh, suhoparno, nikad nije isto, svaki dan je neki, neki ludi, iza svakog nekog glupog čoška stoji nešto, neka ludnica i neka zabava i neka on, ogromni stres koji sa ovakvom ekipom odrađuješ ono, uz osminu i to, to, je ta, to, je ta, razlika. Da, svaki dan misliš, znam šta me očekuje, znam što će se dogoditi, zapravo ne znaš. I dobiješ ne, šamar ne, nema, nema dva u 8. ista dana. <laughs> uh, šta ti ne, ovisi tko je prvi u uredu? Kad dakle, sam ja prvi u uredu, onda on viće na mene. Ako je on prvi u uredu, onda ja dođem s rakijom. I sad to, to ti je taj <laughs> To je ta dinamika koju To je ta dinamika, prvo, ako on mora nešto dostri. istresti, ja sam tu, zato postojem. To je moj opis posla. Hvala vam što ste bili naši gosti ili kako bi dečki iz Elektro koji rekli eh, thank you vama. A vama, gledateljice i gledatelji, lijep pozdrav i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!